Poštovani i dragi dionici i kreatori naše zajedničke fakultetske priče. Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu u 2020. godini koja će u cijelome svijetu ostati zapamćena kao godina velikih izazova, obilježava 100. obljetnicu svog uspješnog djelovanja. Fakultet je u svojoj povijesti proživio puno različitih izazova, ali se uvijek vraćao snažniji i uspješniji. Kako bismo dostojanstveno obilježili prvih 100 godina fakulteta, poštujući sve epidemiološke mjere koje nalaže trenutna situacija, ovaj video sadržaj je strukturiran da ponudi pregled uloge fakulteta u povijesti, na kojoj će se graditi još uspješnija budućnost ovog fakulteta. 100 godina izučavanja temeljnih ekonomskih disciplina, 100 godina kontinuiranog unapređenja studijskih programa, 100 godina obrazovanja visoko kvalificiranih stručnjaka koji su u stanju uvijek odgovoriti na suvremene poslovne i društvene izazove. Više od 1000 eminentnih nastavnika, znanstvenika i istraživača. Više od 600 nenastavnih djelatnika te više od 86.000 studenata koji su svojim znanjem i entuzijazmom gradili budućnost ovog fakulteta, respektabilne su brojke koje su obilježile prvo stoljeće Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Kroz povijest mijenjale su se lokacije i nazivi. Fakultet je prolazio kroz velike promjene, prvenstveno u pogledu nastavnih planova i programa u koje svakodnevno nastojimo implementirati brojne inovacije te uz potporu informacijsko-komunikacijskih tehnologija pružiti našim studentima suvremen način usvajanja znanja i vještina. Uz nastavne, fakultet je konstantno radio i na poboljšanju i unapređenju ostalih aktivnosti. Tako su kontinuirano ostvarivani pozitivni pomaci u svim ključnim aspektima kao što su internacionalizacija, istraživačke aktivnosti, međunarodna povezanost i izvrsnost, načini poučavanja koji su uvijek približavaju studentu, te intenzivnije djelovanje naše alumni zajednice. Danas, zajedničkim zalaganjem i trudom svih djelatnika stvorili smo neophodne preduvjete za normalno funkcioniranje i odvijanje svih poslovnih procesa, a sve to dovelo je do toga da je Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu danas nositelj i dviju prestižnih međunarodnih akreditacija. AACSB akreditacije na razini institucije koja nas svrstava u 5% vodećih visokoobrazovnih institucija iz područja ekonomije i poslovne ekonomije u svijetu i EPAS akreditacije za preddiplomski sveučilišni studijski program na engleskom jeziku Bachelor Degree in Business. Zahvaljujući spomenutim akreditacijama, ali i iskustvu uglednim znanstvenicima, nastavnicima i suradnicima, velikom broju aktualnih studenata i članova alumni zajednice, te rezultatima djelovanja na gospodarskom, društvenom i političkom planu, Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu važan je i poželjan strateški partner. Znanje je pokretačka snaga razvoja društva u cjelini, što dodatno daje značaj našem fakultetu u stvaranju i diseminaciji znanja. Posebno smo ponosni na sve naše studente, kako sadašnje, tako i one bivše, koji su prepoznali našu izvrsnost i poklonili nam svoje povjerenje. Tijekom studiranja, a kasnije i aktivnim djelovanjem u svim segmentima društva, dali su značajan i važan doprinos akademskoj i stručnoj zajednici, te imaju neprocjenjivu ulogu u stvaranju povijesti Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Nažalost, u svojoj slavljeničkoj godini, Ekonomski fakultet suočio se i s dvije nepredvidljive situacije. Pandemija koronavirusa i snažan potres koji je u ožujku ove godine pogodio Zagreb i okolicu, a u kojem je značajno oštećena i zgrada fakulteta, stavili su pred nas velike izazove. Otkazana su brojna događanja, a po prvi puta u povijesti fakulteta za sve djelatnike i studente uveden je i rad od kuće. Kako bi se u tim izvanrednim okolnostima nastavne aktivnosti izvele u skladu s planiranim, uloženi su dodatni napori i sredstva, te se u kratkom vremenu nastava počela izvoditi na daljinu. Ovi izazovi pokazali su istinsku snagu fakulteta koju prvenstveno čine ljudi, koji su se brzo prilagodili novonastaloj situaciji te dodatnim angažmanom u kratkom vremenu uspostavili normalno odvijanje svih poslovnih procesa, osobito onih vezanih uz nastavu.
U takvim okolnostima ključnim se pokazalo postavljanje fakulteta kao jedinstvene platforme na kojoj danas svi zajedno, studenti, djelatnici i partneri fakulteta, neumorno rade na dobrobit svih nas, odnosno društva u cjelini. Aktualnu krizu prepoznali smo kao priliku da se dodatno unaprijedi i digitalizirali smo rad fakulteta u svim domenama njegova djelovanja, nastavnom procesu, internacionalizaciji fakulteta, znanstvenom radu te suradnji s gospodarstvom i drugim akademskim i javnim institucijama. To nam je također i veliki poticaj da radimo još bolje. Hvala svima koji su kroz 100 godina uspješno gradili na platformi Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Poštovani dekane, profesorice i profesori, studentice i studenti, od srca vam čestitam 100. godišnjicu Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. U skladu s vašom disciplinom optimizirat ću vlastite riječi. Proslave su u ovom trenutku, kad smo suočeni s ekonomskom, zdravstvenom pa i društvenom krizom, bez presedana u povijesti. Rijetke su i obvezuju sve nas da sljedeću veliku obljetnicu dočekamo u boljim okolnostima. S pravom od vas puno očekujemo na tom polju. Inzistirajte na vrlinama. Kontinuirano uvodite inovacije u vašem radu. Potičite izvrsnost i nadahnite svaku generaciju studenata koja uđe u vaše predavalnice. Vaša je zadaća neumorna u izgradnji boljeg društva i ekonomije koja za sve nas radi jednako. Nadam se kako će za 100 godina netko na mom mjestu moći reći da ste uspjeli u tome. I na kraju posebna zahvala svim radnicima u nastavnom i nenastavnom osoblju, upravi fakulteta, kao i vašim bivšim zaposlenicima, umirovljenicima i onima koji nisu s nama. Još jednom vam čestitam ovaj veliki jubilej i želim vam i dalje puno uspjeha. Poštovani dekane Pavičiću, poštovani profesori, nastavnici, drage studentice i studenti, čast mi je pozdraviti vas prigodom 100. obljetnice Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Ova velika obljetnica prigoda je podsjetiti se kako je Ekonomski fakultet u Zagrebu centar izvrsnosti u području ekonomije, poslovne ekonomije i koji sa svojih 40-ak studijskih programa sustavno gradi mlade i buduće ekonomiste. Zahvaljujem vam svima na doprinosu koji ste dali i ekonomskoj znanosti, ali uopće hrvatskom društvu, hrvatskom gospodarstvu, promišljanjima naše sadašnjosti i budućnosti i uvjeren sam da će vaši studenti nastaviti tragom uspjeha koje su njihovi profesori i njihovi stariji kolege do sada učinili i time dali snažan doprinos razvoju Republike Hrvatske. Poštovani dekane profesore Pavičiću, poštovane prodekanice, prodekani, cijenjeni članovi akademske zajednice, studentice i studenti, kolegice i kolege. Evo, iznimno mi je zadovoljstvo i čast pozdraviti vas u prigodi obilježavanja 100. obljetnice Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, u svoje osobno ime, ali jednako tako i u ime Ministarstva znanosti i obrazovanja i svih djelatnika ovog ministarstva. Čestitati vam na obljetnici institucije koja je, evo to do sada, već čitavo stoljeće u procesu obrazovanja naših mladih ljudi i koja stvara prepoznatljive i kvalitetne ekonomske stručnjake, poduzetnike, znanstvenike i istraživače. Oslanjajući se na najnovije spoznaje u području ekonomskih znanosti, stvarajući nova znanja i prenoseći ih cijelim naraštajima vrhunskih stručnjaka, ekonomista i gospodarstvenika, Ekonomski je fakultet već desetljećima, ali i danas vodeća institucija u razvoju ekonomske misli u Republici Hrvatskoj. Stoga snaga ove institucije danas se osobito ogleda u jačanju internacionalizacije studijskih programa, njezinoj međunarodnoj akreditaciji, brojnim istraživačkim i stručnim projektima, međunarodno priznatim znanstvenicima i znanstvenim časopisima koje
izdaje prestižnim priznanjima nastavnicima, razvijenoj mobilnosti studenata i osoblja, te visokoj razini suradnje sa gospodarstvom. I na kraju želim ponovno čestitati svim nastavnicima koji su svoja znanja, trud i entuzijazam utkali u izgradnju i razvoj Ekonomskog fakulteta. Čestitam svim studentima i alumnima, svim djelatnicima i dionicima 100. obljetnicu fakulteta, te također čestitam i Sveučilištu u Zagrebu na ovako važnoj i uglednoj sastavnici, te vam svima zajedno želim puno uspjeha u daljnjem radu. Poštovani dekane Ekonomskog fakulteta, profesore doktore Jurica Pavičiću, poštovane prodekanice i prodekani, pročelnice i pročelnici fakultetskih odsjeka, uvaženi nastavnici, dragi studenti i cijenjeni gosti. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ovoj svečanoj prigodi obilježavanju 100. obljetnice Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Grad Zagreb je obrazovno, akademsko i sveučilišno središte Republike Hrvatske, a Ekonomski fakultet je kao sastavnica tog sveučilišta u Zagrebu tijekom 100 godina svog djelovanja izrastao u vodeću instituciju visokog obrazovanja u području ekonomije u ovom dijelu Europe. Nitko, siguran sam, ne može osporiti činjenicu da ova visokoškolska ustanova ima posebnu ulogu u hrvatskom gospodarstvu i društvu, te i odgovornost za očuvanje nasljeđa u području ekonomije i poslovne ekonomije, kao i snažan doprinos jačanju međunarodne prepoznatljivosti i atraktivnosti hrvatske ekonomske misli u cijelosti. Grad Zagreb i Zagrebačko sveučilište već stoljećima dišu kao jedno. Ponosni smo na tu suradnju koju imamo sa svim sastavnicima sveučilišta u Zagrebu, pa tako i s Ekonomskim fakultetom, jer nam je želja podržati sve inicijative koje doprinose razvoju i promicanju obrazovanja, te unapređenju uvjeta za učenje, rast i razvoj mladih ljudi u kvalitetne i uspješne stručnjake. Znanje je oduvijek bilo najveći ekonomski resurs. Velika je stvar cijelo jedno stoljeće opravdati povjerenje studenata koji nakon završetka studija s lakoćom konkuriraju stručnjacima kako u Europi, tako diljem svijeta. U skladu s vašim sloganom, tradicije i inovacije u obrazovanju i istraživanju, put u budućnost. Svim bivšim i sadašnjim dekanima, nastavnicima, stručnom osoblju, studentima i ostalim djelatnicima od srca čestitam 100. rođendan, te želim siguran i uspješan put u budućnost. Ostanimo zajedno odgovorni. Poštovani zaposlenici, profesori, nastavnici Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, poštovani gospodine dekane, gospodo prodekani, posebna mi je čast čestitati vam 100-godišnjicu Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, sveučilišta koje gaji 350-godišnju tradiciju, a Ekonomski fakultet jedna od najstarijih ustanova te vrste u Hrvatskoj, u bivšim državama, i dalje ima tradiciju vrhunske kvalitete, što pokazuje da imamo vrhunski studije, ne samo na hrvatskom jeziku, nego na engleskom, da fakultet ima akreditacije najvišega tipa, odnosno AACSB akreditaciju kao institucija američku, što ga svrstava među 5% najboljih ekonomskih fakulteta, takvih ustanova u svijetu. I isto tako akreditaciju za engleski studij, dakle BDS, i koji također pokazuje da fakultet predstavlja jednu od najvažnijih ustanova i sastavnica Zagrebačkog sveučilišta. Velik broj studenata, vrhunski studiji, internacionalizacija, suradnja sa međunarodnim ustanovama pokazuju da će kvaliteta tog studija
u društvenim znanostima značajno utjecati na društvo u Hrvatskoj, jer je posebno važno da osim tehničkih, biomedicinskih i ostalih vrhunskih znanosti imamo također i društvene znanosti koje će promišljati budućnost Hrvatske na strateškoj razini. U svemu tome fakultet ima kadar koji predstavlja vrh ekonomske znanosti i koji daje vrhunske stručnjake, što se vidi ne samo po njihovim kadrovima i njihovim alumnima koji su zaposleni u svim mogućim vrhunskim gospodarskim sustavima Republike Hrvatske, nego i u politici. To pokazuje da će utjecaj Ekonomskog fakulteta biti sve veći i veći i da će u tome imati potpunu potporu Sveučilišta u Zagrebu. Još jednom vam čestitam i želim još puno godina ovakvog rada i kvalitete. Živjeli. Ja bih se posebno osvrnula, s obzirom da sam član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, na tu činjenicu da je i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti također bila zainteresirana za mnoge članove zajednice Ekonomskog fakulteta i da je suradnja između akademije i između Ekonomskog fakulteta značajna. Imali smo nekoliko vrlo značajnih članova, redovitih članova Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Ja sam se naročito borila, da tako kažem, za mjesto demografije na Ekonomskom fakultetu kao jedne respektabilne znanstvene institucije, što je akademija vrlo rado podržala, s obzirom da su također u svojoj povijesti imali povijesnu demografiju, značajne segmente takozvane povijesne demografije. Moj fakultet, Ekonomski fakultet na kojem sam radila od 1960. godine je evo sada 1996. konačno dobio katedru za demografiju i to smatram da je moja najvrednija ostavština u tom fakultetu. Vrlo je važno da jedna institucija kao što je Ekonomski fakultet koja da pomaže i da na neki način surađuje sa najvišom znanstvenom institucijom koja je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti. Što se tiče suradnje našega fakulteta, naše institucije, moje institucije sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti, moramo reći da smo imali značajne znanstvene skupove, da smo organizirali pojedina predavanja, relevantna upravo za ekonomiju, razvoj, demografiju, jer postoji, i kako vi vrlo dobro znadete, razred za društvene znanosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Ja sam bila član toga razreda i još sam uvijek član i bila sam tajnik razreda, što je značajna funkcija. Prema tome znam da je interes za suradnju između tih institucija, između Ekonomskog fakulteta i između Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti bio oduvijek značajan, a sada je rastući s obzirom na ovu situaciju koja nas je snašla vezano uz koronu. Čestitam ovu visoku godišnjicu, vrijednu godišnjicu nastavnicima i studentima Ekonomskog fakulteta u Zagrebu, sa željom da se i dalje drže svojih načela da se i dalje oslanjaju primarno na znanost, na dostignuća znanosti i na sve ono što pridonosi boljitku za život vlastitog naroda. Hvala. Naš je fakultet prema upisnim interesima hrvatske mladeži najpoželjniji za studiranje u Hrvatskoj. Njegove atraktivnosti, pored bjelodane zapošljivosti, pridonosi nekoliko čimbenika. Tradicijski to su sloboda znanstvenog rada i znanstvene kritike, bez nametanja istraživačke paradigme, što su jamstva kvalitete. No ono što posebno impresionira su kvalitativni pomaci u posljednjih 10 godina. Samo u zadnjih 5 godina fakultet je radikalnom kadrovskom obnovom dobio 50 mladih docenata. Svi programi izvode se na hrvatskom i engleskom jeziku. Fakultet je nakladnik 5 znanstvenih časopisa, od kojih su 3 indeksirana u GOS-u i Scopusu, a organizira i 10-ak međunarodnih znanstvenih konferencija. Valja posebno naglasiti kako sve ovo nije plod slučajnosti. Naime,
uprave i nastavnici u recentnom razdoblju strateški su usmjerili fakultet prema novim obrascima kvalitete kojima su spomenuti pomaci, a i drugi dobili dokazivu potvrdu u domaćoj i prestižnim međunarodnim akreditacijama EPAS i AACSB. Vidljivo je dakle da će Čili 100-godišnjak imati još uspješnijih sljedećih 100 godina. Sretno! Alumni Ekonomskog fakulteta u Zagrebu ima nekoliko ciljeva. On povezuje bivše studente Ekonomskog fakulteta koji su danas u gospodarstvu, u politici ili bilo gdje u društvenom i gospodarskom životu. On povezuje sadašnje studente sa bivšim studentima i on povezuje naravno fakultet sa svojim bivšim studentima, tako da se oni i danas mogu osjećati dijelom te zajednice Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Mi smo vrlo sretni da među našim bivšim studentima imamo vrlo istaknute gospodarstvenike, one koji vode ekonomsku politiku danas i koji su značajni u drugim sferama društvenog i javnog života. Mi ćemo nastaviti širiti tu zajednicu alumnija, sve vas pozivamo u nju i na kraju bih htio čestitati 100 godina Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Najprije bih kao jedan od dekana u stoljetnoj povijesti fakulteta čestitao svim bivšim i sadašnjim studentima, profesorima i ostalim zaposlenicima fakulteta veliku 100. obljetnicu i zaželio puno uspjeha i u daljem radu. Fakultet i ja se volimo već 55 godina, najprije kao student, pa onda kao profesor 43 godine, sada kao umirovljenik. Naš fakultet je doista oduvijek bio najveća i stožerna institucija visokoškolskog obrazovanja u Republici Hrvatskoj, a i šire. U njegovoj 100-godišnjoj povijesti školovao je preko 80.000 studenata svih razina obrazovanja. Profesori fakulteta oduvijek, od samog osnutka, uvijek su težili izvrsnosti. Prvi profesori od osnivanja fakulteta školovali su se na inozemnim, uglavnom europskim sveučilištima, dok današnji profesori, pored obrazovanja u Hrvatskoj, dobar dio obrazovanja stječu i u inozemstvu, u zapadnoj Europi i češće u Americi. Profesori fakulteta su objavili do sada na 1000 znanstvenih monografija, udžbenika sveučilišnih, od kojih su neki prevedeni na strane jezike i služe u drugim zemljama. Da bi fakultet bio ono što danas doista je, na što smo ponosni, stalno je mijenjao svoje studijske programe od prvih godina pa do danas. To je posebno izraženo posljednjih 30 godina, tako da nije slučajno da je fakultet nositelj dviju velikih međunarodnih akreditacija, jedne po kojoj fakultet spada među 5% najboljih ekonomskih fakulteta u svijetu i druge za nastavu na engleskom jeziku koja se izvodi na ovom fakultetu već 11 godina. Čak bih spomenuo, mislim da je vrlo relevantno, da je prije 26 godina ovaj fakultet bio prvi na sveučilištu i u Hrvatskoj uopće koji je uveo anketiranje studenata, anonimno naravno, ocjene rada profesora, da bi se podigla kvaliteta obrazovanja na fakultetu. Želio bih da i dalje fakultet bude jednako uspješan kao i prvih 100 godina, znači i sljedećih 100 godina i opet 100 godina i tako u vječnosti. Organizacije su onoliko dobre koliko su dobri ljudi koji ih čine. Ekonomski fakultet je u svojih 100 godina imao sjajne studente, sjajne profesore i sjajne djelatnike. Meni je posebno drago da mu čestitam 100. obljetnicu jer sam u tih 100 godina praktički polovicu proveo na tom fakultetu kao student, kao asistent, docent i profesor. I sve te faze su bile vrlo kvalitetne. Postoje dvije vrste ljudi u znanstvenim institucijama. Jedni su oni koji objašnjavaju svijet, odgovaraju na pitanje zašto ekonomija, gospodarstvo tako. Ovaj fakultet je poznat ne samo po takvima, nego po onima drugima koji pitaju zašto ne i žele mijenjati svijet, žele razvijati nove vizije, nove teorije i nove pristupe. Ekonomskom fakultetu treba čestitati 100 godina i nadati se da će to potrajati još puno duže u skladu sa vrijednostima koje taj fakultet uvijek uzgajao.
a to su izvrsnost, tradicija i inovacija. Ja se nadam da će to jednako trajati i narednih 100 godina. Kada sam upisala studij na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, fakultet je slavio 90 godina svoga postojanja i u to vrijeme gotovo i nisam mogla zamisliti da ću na njegov 100. rođendan i ja biti dio njegova nastavnog osoblja. Za mene kao mladu znanstvenicu i nastavnicu fakultet pruža čitav spektar mogućnosti, od kontinuiranog unapređenja nastavničkih kompetencija, preko raznih edukacija kako u zemlji, tako i u inozemstvu, sve do rada na domaćim i međunarodnim znanstvenim i stručnim projektima. Iako podučavanje mladih, talentiranih i ambicioznih ljudi čini tek dio našega posla, istaknula bih kako je to najljepši dio našega posla. Od fakulteta očekujem da i u svom sljedećem stoljeću bude barem jednako uspješan, ako ne i uspješniji u odnosu na proteklo stoljeće, budući da se veliki napori ulažu kako bi svi dionici ostvarili svoje interese. Fakultetu želim sretan 100. rođendan, a svim našim studentima te svojim kolegama i kolegicama želim svako dobro i puno uspjeha u budućem radu. Važan kotač zamašnjak rada ovog fakulteta svakako čini sve ono tiho i pomalo neprimjetno nenastavno osoblje koje svojim svakodnevnim radom pruža potporu odličnom nastavnom kadru, studentima i upravi fakulteta. Zaposlenici u stručnim službama obuhvaćaju oko 30% ukupnog broja zaposlenika i njihova uloga je da predano prate apsolutno sve djelatnosti fakulteta te da su stalna potpora i nastavnicima i studentima. Iz tog razloga i u taj se dio fakultetskog kadra mora stalno ulagati i mi tu važnost i ulaganje u rad tih ljudi prepoznajemo, u tom segmentu djelujemo, a nastavit ćemo tako i u budućnosti. U ime svih djelatnika stručnih službi čestitam 100. obljetnicu fakultetu sa željom da se i dalje uspješno razvija i gradi na zadovoljstvo svih studenata, zaposlenika i cjelokupnog društva. Dragi naši, obraćam vam se ovim putem kao predsjednik Studentskog zbora Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Prije svega htio bih istaknuti jedan od najvažnijih segmenata studiranja na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, a to je uključivanje studenata u razne udruge našeg fakulteta, kojih na našem fakultetu ima preko 10 koji aktivno djeluju. Također, kao predsjednik Studentskog zbora htio bih istaknuti važnost Studentskog zbora Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. Mi kao studentski zbor prije svega djelujemo kao most i kanal komunikacije između studenata i profesora, ali naročito zbog studenata kojima nastojimo školovanje, odnosno studiranje na našem fakultetu, učiniti što lakšim, što boljim, što kvalitetnim i što sustavnim sistemom obrazovanja. Također, za kraj htio bih čestitati Ekonomskom fakultetu u Zagrebu i svim profesorima i studentima 100 godina fakulteta i neka ih bude još mnogo. Studentica sam prve godine poslovne ekonomije na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Prilikom upisa ovaj fakultet bio mi je jedini izbor zato što me ekonomija zanima i mislim da mi nudi bezbroj mogućnosti u budućnosti. Drago mi je da sam upisala fakultet baš ove jubilarne godine. Uz to smatram da će mi omogućiti kvalitetno obrazovanje, priliku za uključivanje u razne projekte te potencijalno i studentsku razmjenu. I za kraj iskoristila bih ovu priliku da čestitam fakultetu na 100. obljetnici postojanja i danu fakulteta. Nakon svih ovih izuzetnih pojedinaca, ostaje mi još jednom se zahvaliti svima koji su utkali svoj život u prvih 100 godina našeg fakulteta. Temeljeći se na svojoj ulozi stožerne institucije ekonomske misli, Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu prepoznaje svoju društvenu ulogu te će zasigurno i u buduće, u suradnji sa svim dionicima, uspješno stvarati vrijednost za razvoj društva u cjelini. Našem fakultetu i svima nama čestitam uspješnih prvih 100 godina razvoja ove institucije.